Mi smo danas pozvali ovdje predstavnike svih relevantnih medija u Hrvatskoj. Ja se nadam da su se odazvali, isto kao i najznačajnije nezavisne novinare. Međutim, nismo pozvali samo novinare, pozvali smo i urednike i vlasnike medija. Razlog je tome stavovi novinara i interesi urednika i vlasnika medija se ponekad razlikuju. Naravno, vlasnici i urednici brinu o opstanku medija na tržištu, brinu o financijama, a brinu i o političkoj harmonizaciji svega toga skupa, a novinari brinu o općem javnom značaju. Sad smo tu svi skupa, možemo otvoreno diskutirati o tim eventualnim neslaganjima, različitim interesima i različitoj filozofiji. Ovaj skup se odvija u sklopu projekta IPA 2007. jačanje međuagencijske suradnje u borbi protiv korupcije, pa bih ja pozvao voditelja projekta, gospodina Kralja, da nam detaljno izloži o čemu se radi u projektu. Poštovani gospodine predsjedniče, morat ću još jednom ponoviti ovo sa poštovani gospodine predsjedniče, pa se ispričavam s obzirom na prezentaciju koja nije. Zahvaljujem Davoru, poštovani gospodine predsjedniče, gospođo državna tajnice, gospodine državni tajniče, vaša ekscelencijo, poštovani saborski zastupnici, glavni državni odvjetniče, ravnatelju Ureda za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta, cijenjeni predstavnici medija i naravno uvaženi stručnjaci, dragi gosti i svi prisutni dame i gospodo. Tijekom rujna mjeseca protekle godine predstavili smo ovaj projekt IPA 2007 koji zapravo se zove jačanje međuagencijske suradnje u sprječavanju korupcije i sastoji se od, uvjetno govoreći, evo kolokvijalno, 3 komponente. Prva komponenta koja se odnosi na twinning ugovor sa našim partnerima iz Francuske i Italije, zatim ugovor o pružanju usluga i vezano za sređivanje takozvane središnje baze podataka antikorupcijske i treća komponenta koja se odnosi na samu nabavu opreme kojom ćemo se koristiti u konačnici za odrađivanje prethodnih navedenih komponenti. Sa twinning ugovorom, odnosno aktivnostima iz tog twinning ugovora sa partnerima iz Francuske i Italije, ono što želimo postići je jačanje međuagencijske suradnje kao jednog od osnovnih preduvjeta preveniranja svih složenijih oblika kriminaliteta, pa također naravno i korupcije, a ujedno isto tako naglasak je stavljen na jačanje samog sektora za suzbijanje korupcije u Ministarstvu pravosuđa kao središnjeg preventivnog tijela za sve aktivnosti koje proizlaze iz akcijskih planova, odnosno iz činjenice postojanja nacionalne strategije za borbu protiv korupcije u Republici Hrvatskoj. Ono što želimo konkretno riješiti stvaranju središnje baze podataka zapravo je učinkovito praćenje provedbe antikorupcijske politike, zatim pravovremeno prepoznavanje i uklanjanje korupcijskih rizika i bolja koordinacija svih nositelja antikorupcijskih mjera. Ono što nam je također u smislu unapređenja međuagencijske suradnje cilj uspostaviti zapravo središnju antikorupcijsku bazu podataka i istovremeno internet i intranet povezanost građana sa Ministarstvom pravosuđa, odnosno sa svim ostalim nositeljima i sudionicima u provedbi te antikorupcijske politike. Danas bih malo više naravno samo i konkretizirao aktivnosti koje se odnose zapravo na ovu komponentu, kako ju uvjetno nazivamo PR komponentu, koja se zapravo sastoji u akciji podizanja svijesti o štetnosti korupcije. Planiramo zapravo kroz medijsku kampanju ostvariti suradnju sa medijima na način da se snimi nekoliko televizijskih i radio spotova, objaviti u dnevnom tisku razne letke i brošure, isto tako kroz oglasne plakate, internet oglase, staviti u principu na neki način pozornost, pojačati pozornost
svih građana, svih nas ovdje prisutnih o činjenici štetnosti korupcije. Istraživanja javnog mnijenja, izuzetno važni alati zapravo u stvaranju određenih pretpostavki da možemo istražiti sa kakvim se zlom susrećemo. Jedno istraživanje koje je bilo i okončano, netom je predstavljeno prije nekoliko dana upravo u ovoj dvorani tijekom održavanja konferencije pod nazivom Transparentnošću i otvorenim upravljanjem protiv korupcije. To istraživanje proveo je Hendal na uzorku od 1000 građana. Rezultati su zapravo uspoređeni sa istovjetnom varijantom istraživanja koja je provedena 2007. godine u organizaciji Galupa. Što zapravo želimo kao nekakav očekivani rezultat ove PR komponente projekta? Provesti kampanju u javnosti za podizanje svijesti o štetnosti korupcije, naravno povećati senzibilitet o činjenici da je korupcija nešto štetno, također povećati određena znanja i preznanja o korupciji i kod predstavnika državne, isto tako i lokalne administracije te nevladinih organizacija. Ciljne skupine samog projekta jesu naravno i Ministarstvo pravosuđa kao nositelj projekta, hrvatski građani kao glavna ciljna skupina i istovremeno predstavnici državne i lokalne uprave, predstavnici nevladinih udruga i isto tako predstavnici medija. Ciljevi ove konferencije ne želim vam zapravo prepričavati, odnosno čitati ono što imate i u pozivu, ali što smo mi zapravo htjeli u jednom sukusu, da vam kažem, postići? Htjeli smo zapravo okupiti što veći broj predstavnika medija i čini nam se da smo u tome i uspjeli. Zašto smo to htjeli? Prvenstveno zato što smo imali ideju stvoriti jednu sinergiju, odnosno stvoriti jedan sinergijski učinak u nastojanjima sprečavanja korupcije. To se može postići na kraju krajeva, svi ovi ciljevi koji su zacrtani kroz dnevni red ove konferencije, razmjenom naših iskustava, raščlamom najbolje prakse istraživačkog novinarstva, predstavljanjem novih ideja u nastojanju dopiranja do javnosti i dodatnom antikorupcijskom edukacijom predstavnika medija. Također, željeli smo izvršiti raščlambu pojedinih korupcijskih slučajeva u zemlji i regiji u smislu utjecaja predstavnika medija na razotkrivanje takvih slučajeva, te u smislu jedne opće prevencije od štetnih učinaka korupcije. Bitno nam je čuti koliko su zapravo predstavnici medija i javnost, koliko su upoznati sa svim antikorupcijskim nastojanjima Vlade Republike Hrvatske. Koliko su poznati zacrtani ciljevi Vlade Republike Hrvatske, svi oni ciljevi iz akcijskog plana i način njihovog ostvarenja. I naravno, da parafraziram, nastojimo na neki način, govoreći o korupciji, upoznati našeg neprijatelja kako bi ga lakše i pobijedili. Još bolje sagledati resurse koji su nam na raspolaganju u toj borbi. Istovremeno već imamo neke postignute rezultate. Jedan evo od rezultata kojim se upravo danas možemo na neki način pohvaliti je činjenica da je izmijenjena i dorađena web stranica Antikorupcija.hr koja evo izgleda otprilike ovako, nažalost nemamo internet konekciju da vam je u cijelosti predstavimo, ali vjerujem da sam barem zasigurno probudio vaš interes da narednih dani sami kliknete nekoliko puta. Ono što želim na kraju naglasiti, s obzirom da je baš u studenom prošle godine na ovom mjestu koje kao da nam je suđeno vezano za provedbu nekih antikorupcijskih konferencija, na jednoj konferenciji zapravo koja je održana pod visokim pokroviteljstvom Vlade Republike Hrvatske i pod nazivom Antikorupcijsko djelovanje, partnerstvo javne, privatne i korporativne sigurnosti, sam ponovio one davno rečene konstatacije o potrebi ulaganja u prevenciju korupcije i o činjenici da je ponekad bolje spriječiti nego liječiti. To je stara narodna poslovica, vrijedi zapravo u svim domenama našeg života. Trenutno vlada dojam kako još uglavnom liječimo, a manje sprečavamo, što zapravo i nije u potpunosti točno. Međutim, ovaj skup je dokaz tih naših nastojanja kako želimo u cilju što kvalitetnije prevencije korupcije maksimalno angažirati medije. Kao što i mediji često angažiraju naša represivna tijela u smislu liječenja posljedica korupcije. Vjerujem kako će rezultati ovog skupa u konačnici svih naših daljnjih planiranih aktivnosti i opravdati naša očekivanja. Zahvaljujem vam na vašoj pažnji i želim vam ugodan boravak u hotelu Westin.
Poštovani gospodine predsjedniče, poštovani glavni državni odvjetniče, Vaša ekscelencijo, cijenjene dame i gospodo. Čast mi je pozdraviti vas na ovoj konferenciji koja ima naziv Hrvatski mediji u borbi protiv korupcije, koja je na jednom mjestu okupila i novinare i urednike i vlasnike medija kao i stručnjake u borbi protiv korupcije iz Hrvatske i iz Europe. Posebno sam sretna što je ovakav skup organiziran u okviru IPA projekta koji provodi Ministarstvo pravosuđa Republike Hrvatske i željela bih se ovom prilikom još jedanput zahvaliti veleposlaniku Van Dorenu na svoj pomoći koju nam Europska unija pruža. Korupcija je jedan od najozbiljnijih problema suvremenog svijeta. Ona nanosi ogromnu štetu građanima, gospodarstvu, ali i društvu u cjelini. Često se korupcija smatrala sastavnim dijelom života, o njoj se nije govorilo, od nje se okretala glava. Ali mi smatramo da korupcija nije naša sudbina i da joj se hoćemo i možemo suprotstaviti. Borba protiv korupcije je jedna od ključnih prioriteta i strateških ciljeva Vlade Republike Hrvatske. Svakodnevno ulažemo velike napore u unapređenju našeg zakonodavstva, izgradnji institucija, prevenciji korupcije te sustavnom otkrivanju i procesuiranju korupcijskih kaznenih djela. I rezultati su vidljivi. Svi ti naši napori odvijaju se pod budnim okom medija. Mediji su glas koji nas potiče i koji nas upozorava ako posustanemo. Mediji su glas koji bi trebalo poticati unapređenje poštenja i integriteta u Hrvatskoj. Sadašnju razinu svijesti našeg društva i netoleranciju na korupciju možemo zahvaliti i radu naših novinara koji svakodnevno i predano rade na otkrivanju korupcije na svim razinama i izvještavaju javnost o tome. Ponekad se o medijima govori kao o četvrtom stupu vlasti. I ta tvrdnja može biti točna. Ali moć medija ne dolazi iz Ustava niti iz zakona, već iz jednostavne činjenice da mediji prenose misli i želje građana. Ali treba biti i svjestan da s tom moći dolazi i velika odgovornost. Stoga treba naglasiti potrebu finog doziranja tih dvaju poluga. Sigurna sam da će hrvatski mediji odgovorno nastaviti svoju važnu ulogu u zajedničkim naporima cijelog društva da se suprotstavi korupciji. U toj fazi medija posebno bih istaknula važnost istraživačkog novinarstva u otkrivanju korupcije, rad medija na povećanju svijesti građana o štetnosti korupcije, ali i važnosti konstruktivne kritike upućene vlastima. Bez svega toga ne bi se mogli nadati povećanju razine integriteta u Hrvatskoj, niti dostizanju najviših europskih standarda. Poštovani novinari, želim vam zahvaliti na dolasku na ovaj skup, kao i na svemu što radite na unapređenju hrvatskog društva. Podržavam vaš rad i pozivam vas da ustrajete u tome. Želim uspješan rad ovoj konferenciji i zahvaljujem na pažnji.